svojim primjerom pokazuje da su moguće, a svojom sudbinom nam pokazuje i da su isplative. Te dvije poruke su poruke o važnosti poniznosti u našem životu i poruka koja proizlazi iz toga, a to je usmjerenosti u svom životu na ono što je doista bitno. Je odnos s Bogom, bitna joj je njegova, a ne njezina volja. Nerođeni čovjek u njezinoj utrobi, tako i onaj čovjek kojemu hita ususret, čovjek koji je potreban njezine blizine i pomoći, tople riječi zagrijanja. I istovremeno, ono nebitno za svijet, neznatnost, glad i odbačenog siromašnih i isključenih uzdigao do nebeskih visina. Koji s nama kao i s Gospom ima svoj plan ljubavi i služenja i njegova volja, te bližnji i njihova potreba i u našem životu trebaju postati pokretačka snaga koja nas vodi naprijed. Ili susjed koji upa u probleme, kao što je to i migrant koji se u pokušaju da pronađe bolji život zaustavlja na našem kolodvoru. Bližnji nam je i onaj mladić i djevojka koji treba našu pomoć ili stipendiju da bi završio studij, kao što su to jednako tako i onaj mladić ili djevojka koji se gube zarobljeni ovisnošću o alkoholu, drogi, kocki, društvenim mrežama i ne znam kojih sve danas nemamo ovisnosti. Mlade ili neke druge navijačke skupine, bližnji su nam i Bad Blue Boysi, koji su zbog svoje vlastite nepromišljenosti i loših odluka koje su donijeli, kao i tragedija koja se dogodila smrtju jednog navijača grčkog AEK-a, završili u grčkim zatvorima i koji zato ne možemo jednostavno proglasiti huliganima perući ruke od njihove sudbine, kao što nam je bližnji spomenuti poginuli navijač i njegova obitelj, ali i njegovi klubski prijatelji koji ipak zaslužuju naše sažaljenje i suosjećanje, a svima im je potrebna i naša molitva. Dijeli naše stavove, pripada istoj crkvi, narodu, stranci, kao i onaj koji nije naš, koji drugačije misli, vjeruje i živi. Vijeće Hrvatske biskupske konferencije za laike pod odborom